Pozdrav dragi učenici! Dobrodošli na video lekciju iz nastavnog predmeta matematika u 3. razredu. Današnja video lekcija nosi naziv pisano dijeljenje. Primjer 396 podijeljeno sa 3. Nakon današnjeg sata moći ćete primijeniti odgovarajući matematički zapis pisanoga množenja i dijeljenja, primijeniti veze između računskih operacija, pisano dijeliti na duži i kraći način, pisano dijeliti uz pomoć tablice mjesnih vrijednosti te bez tablice mjesnih vrijednosti. Ponovimo što smo naučili na prošlom satu matematike. Dijeljenje je jedina računska radnja u kojoj počinjemo računati sa znamenkom najveće dekadske jedinice. Budući da se pri postupku dijeljenja pomažemo 4 koracima koji se ponavljaju, ovisno o broju znamenaka dijeljenika, vrlo je važno da se ta 4 koraka automatiziraju. Prvo dijelimo, zatim množimo, oduzimamo, pa pripisujemo. Dijeljenje provjeravamo množenjem. Danas ćemo dijeliti troznamenkasti broj jednoznamenkastim brojem. Zapišite naslov. Prvo ćemo dijeliti u tablici mjesnih vrijednosti. Broj 369 ima 3 stotice, 6 desetica i 9 jedinica. Dijelimo brojem 3. Dakle, 369 kuna ćemo podijeliti na 3 kasice. Dijeliti počinjemo od znamenke stotica dijeljenika. Pomažemo se iz 4 koraka koji se ponavljaju. Dijelimo 3 stotice podijeljeno s 3 je 1 stotica. Djelomični količnik zapišemo u stupac stotica količnika. Množimo. 1 stotica puta 3 su 3 stotice. Umnožak zapišemo u stupac stotica dijeljenika. Oduzimamo 3 stotice manje 3 stotice je 0 stotica. Razliku zapišemo u stupac stotica dijeljenika. Dopišemo znamenku desetica dijeljenika. Dijelimo 6 desetica podijeljeno s 3 je 2 desetice. Djelomični količnik zapišemo u stupac desetica količnika. Množimo. 2 desetice puta 3 je 6 desetica. Umnožak zapišemo u stupac desetica dijeljenika. Oduzimamo. 6 desetica manje 6 desetica je 0 desetica. Razliku zapisujemo u stupac desetica dijeljenika. Pripisujemo znamenku jedinica. Dijelimo 9 jedinica podijeljeno s 3 su 3 jedinice. 3 jedinice puta 3 je 9 jedinica. Umnožak zapisujemo u stupac jedinica dijeljenika. Oduzimamo. 9 jedinica manje 9 jedinica je 0 jedinica. Dijeljenje je završeno jer nemamo više znamenku koju bismo dopisali. Sada ćemo dijeliti bez tablice mjesnih vrijednosti. 369 podijeljeno s 3 jednako je 3 podijeljeno s 3 jednako je 1. 1 puta 3 je 3. 3 manje 3 je 0. Pripisujemo 6. 6 podijeljeno s 3 jednako je 2. 2 puta 3 jednako je 6. 6 manje 6 je 0. Pripisujem 9. 9 podijeljeno s 3 jednako je 3. 3 puta 3 jednako je 9. 9 manje 9 je 0. Dijeljenje je završeno. Provjeravamo množenjem. 123 puta 3. 3 puta 3 je 9. 3 puta 2 je 6. 3 puta 1 je 3. A sada vi pokušajte sami. Radite u bilježnicu i ne zaboravite provjeriti množenjem. Nadam se da ste u dijeljenju bili uspješni, a sada se podsjetimo. U pisanom dijeljenju troznamenkastoga broja uvijek najprije dijelimo stotice, zatim desetice i na kraju jedinice. Dijeljenje je završeno kada više nema znamenaka za dijeljenje.
Pri postupku dijeljenja pomažemo se 4 koracima koji se ponavljaju ovisno o broju znamenaka dijeljenika. Na kraju video lekcije samo procijenite svoje znanje. Ukoliko vam je ova video lekcija pomogla, lajkajte ju i podijelite s prijateljima iz razreda.